kratak dolazak Luke Babića, koji nije bio na ovom spisku 24 igrača koji je objavljen. Međutim, ozljedom Simona odlučio sam njega aktivirati jer je on bio već prijavljen, znači na širem spisku. Zbog ozljede Krušlina doći će danas popodne u direktnu Bupatiju, doći i Jordano. I rekao sam sada, čekamo, u uvodu sam rekao, čekamo Žižića i Kezoni, učin da će njihove lige, njih dvojica će se priključiti. Roko Ukić će doći u petak, on ima nekih sitnih problema sa tendivom i u dogovoru odlučili smo da se malo odmori, da sa svojim fizioterapeutom u Splitu, koji ga najbolje poznaje, da to stanje riješi, tako da on će se u subotu uključiti u treninge.